Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Godišnjica nam je. Evo, ovaj video je o tome da je danas točno godinu dana kako sam ja postavila svoj prvi video na ovom kanalu. I bila je to jedna divna godina do sada i ja, mislim, ja se nadam da će ih biti još. E... U ovoj godini puno toga se dogodilo. Mo, osobno, znači osobno, moj život se jako, jako promijenio. Zapravo, apsolutno se promijenio. E, e, ako zapažate ja sam i u drugom prostoru, tako da uistinu sve se promijenilo iznutra i izvana. E, kako je počelo? E, počelo je... Znači, počelo je iznutra. Zapravo je počelo tako da sam ja, shvativši da se stalno vrtim u krug i da zapravo ne rješavam neke svoje vrlo ozbiljne životne momente, sam e, ja prošla coaching program i taj coaching program prvo ne samo da mi je pomogao znači da riješim to, to, moje vrčenje u krug, jel? Nego sam ja u tome vidjela, znači kroz taj neki rad imali smo mi nekih grupnih aktivnosti i sve. Ja sam shvatila da da, se, da jako dobro znam uočiti probleme, definirati ih i to od, nekako ih odmah prosto ih skeniram i, ovaj, i znam uh, biti proaktivno u smislu što treba napraviti, i ne samo to nego i motivirati ljude znači da se fakat pokrenu i, i, i nešto učine. I kažu da treba gledati znakove na putu. Znači, ja kad sam to uočila, zapravo sam ono, išla vrlo pragmatično, da se razumijem. Ja sam išla vrlo pragmatično kao, jao, kao, pa zašto se ja ne bi certificirala za kouča, pa bože moj. I neko razmišljanje mi bi je bilo kao, što pa ne, neće škoditi, jel? I, ovaj, I tako sam ja postala life coach. Znači, da, da, ne bi bilo zabune i da, i da stvarno, da se razumijemo, ja sam life coach. Ja nisam psiholog nisam psihijatar, tako da, ono, želim da želim da to imate na umu. I šta je, zašto je to bitno? To je bitno zato što life coach, posao live coacha je u tome da... Šta je coach? Coach je trener. Znači posao coacha je da vam pomogne vidjeti u sebe i zapravo da vas motivira da nešto, da e, Učinite nešto konkretno kako biste prekinuli situaciju koja vam razvidno ne donosi dobro. Znači to je ono što to je ono što ja radim, znači i sa klijentima kada radimo ja na ja. Znači to je poanta mog rada i to je moja misija i mislim da Um, mislim da je to zapravo čak vrlo i vrlo logično. Da, da, da se razumijemo ne bi ja ovo radila da mene psihologija ne zanima. Uh, da me ne zanima znači kako mi uopće funkcioniramo i zašto se stvari događaju kako se događaju. I puno o tome ja i čitam i zapravo se educiram stalno. Ja vjerujem da se u životu stalno moramo educirati. Inače, po struci sam ja inženjer i zašto to govorim? Uh, zato što. Uh, zato što meni je zapravo kad malo promislim sve to jako logično jer šta je posao inženjera odnosno poziv svakog inženjera vama je poziv i posao rješavati probleme i vi uistinu znači vi se naučite kako definirati problem i kako ga riješiti kako ga znači kako doći do cilja znači ono pojednostaviti i ovaj jednostavno doći do tog nekog rješenja i mislim da ja uh znači taj dio svojih, svojih, znanja implementiram isto u ovu praksu. Tako da ono, ja sam vam dosta konkretna i praktična. A mislim da ste to i već mogli zaključiti, pored toga što sam riječi, jer sam i to jako volim čitati. Ja sam, to mi je jedna klijentica rekla, kao joj, kako je, zaboravila sam kako mi je rekla, ali ona će se sad prepoznati u tome, zna ona o kome priča, kao vi ste, kako mi je rekla, ja ognjena, vi ste, nije rekla multipraktika, nešto u tom stilu. U smislu kao sveobuhvatna. Jeli? I u biti ja vjerujem u taj holistički pristup i mislim da sve trebamo promatrati kao cijelinu, a pa tako i naše živote i ono što nam se u tim životima događa. Evo, znači to je malo o meni. E, u ovih godinu dana e, Znači, e, dosta videa kasnije stvaramo jednu predivnu zajednicu i hvala vam znači, što ste sa mnom i hvala vam što me pratite. Hvala vam na svim vašim komentarima jer u istinu e, mi svi gradimo ovu zajednicu. Koliko ja, toliko i vi. I ta neka razmjena iskustava, ta neka pitanja i odgovori i, i sugestije, mislim da to nam svima pomaže... E, riješiti ne o, o, stvari koje nas muče i zapravo kretati se ka samo boljoj verziji sebe. Evo to je. To je ono što vam ja želim. To je možda i poruka ovog videa. E, I za mene je bor ako se sjećate prošlogodišnjih videa, isto sam bila dosta dugo pred borom, Advent je i to je jedno vrlo kažu najljepše doba godine jedno vrlo optimistično doba i kada stvarno svi nekako počnemo vjerovati da, da, da će stvarno sve biti ok ja ja ću vam onako inženjerski sad reći, ja uopće u to ne vjerujem jer ja to znam i sve će biti ok. I u istinu ovaj život je čaroban i ovaj život je uz nas i s nama i ovaj život nas čuva. I to je ono predivno. Evo to vam ja želim da zavolite život i da, i da zavolite sebe u tom životu. Puno vam hvala što ste sa mnom i do sljedećeg videa ja vam želim svako svako dobro. Ćao!